Danas ću vam, drage moje, preporučiti najbolje prirodne lijekove za rješavanje jednog problema koji se naziva plantarni fascitis ili ponekad se zabunom zove petni trn. Saznaćete danas što je petni trn ili plantarni fascitis, koji su glavni uzroci, koji su prirodni lijekovi, reći ću vam informacije koje će vam značajno olakšati vaše zdravlje. Ljudsko tijelo se sastoji od 206 kostiju, od čega se 52 nalaze u stopalima. Osim 26 kostiju, svako stopalo ima 33 zgloba i više od 100 mišića, ligamenata i tetiva. Dio stopala, koji je uz sve kosti i zglobove svakodnevno izložen opterećenju dok hodamo, je plantarna fascija, vezivno tkivo koje je podložno bolnim upalama. Stajući je glavni simptom bol u peti. Trn u peti, poznat kao plantarni fascitis, česti je uzrok boli u stopalu, osobito u području pete, a karakterizira ga upala tkiva koja se povezuje za petnu kost sa prstima, što otežava hodanje i obnavljanje svakodnevnih aktivnosti. Plantarni fascitis najčešći uzrok bolova u peti kod odraslih, to se u prosjeku čini jako puno, jer ono što mi danas znamo, medicina vam savršeno funkcionira kada ste vi izuzetno bolesni i što više osoba ima ovakve probleme i mnoge druge, što je danas fenomenalno napravljeno, izvanredna situacija. Ono što ću vam reći, plantarni fascitis vam je glavni uzrok bolova u peti, niti petni trn i slično. Ove vrste bolesti se ne liječe kemijskim lijekovima, injekcijama, nekakvim drugim metodama koji su, po navodnicima, rješavaju probleme i u najvećem broju slučajeva samo sa jednostavnim odmorom, pauzom, vama će u roku tjedan, dva ova problem riješiti se. Sve što vam traje dulje od 3 mjeseca, dakle ako imate bol u peti ili petni trn koji traje dulje od 3 mjeseca, ste u jako velikim problemima. Jer ste vi tu u tom vremenskom periodu se jako loše liječili zajedno u suradnji sa vašim medicinskim stručnjacima i vi ste danas došli do situacije da imate kroničnu upalu. Kronična upala je kriminalno se loše liječila. A što je trn u peti? Plantarna fascija je gusto vezivno tkivo koje se proteže od petne kosti prema nožnim prstima. Pričvršćuje se na petnu kost i na bazu prstiju, a igra važnu ulogu u podupiranju luka stopala i u normalnoj mehanici stopala tijekom hodanja. Napetost ili stres u plantarnoj fasciji povećava se pri svakom koraku, te kada se svom težinom oslanjate na stopala. Sa pretjeranom upotrebom, primjerice ili prilikom trčanja ili s vremenom, fascija gubi dio svoje elastičnosti, čime se povećava rizik od nastanka upale, budući da pod konstantnim opterećenjem na mjestu na kojem se naziva fascija veže se za petu, može se razviti upala, koja se stručno naziva plantarna fasciopatija, a ljudi koji je često brkaju sa stanjem koje se naziva petni trn. Petni trn je koštana izraslina koja viri ispod petne kosti. Obično je uzrokom stresom na ligamentima stopala, te pogađa oko 15% osoba. Većina ljudi ne zna da ima petni trn i ne potraže pomoć zbog bolova u petu. Prevedeno znači, dakle, petni trn, on vas neće boliti za Boga miloga, moji dragi gledajte. Vas će boliti izlasti na tog petnog trna koja trlja na tu upalu tetive. U daleko najvećem broju slučajeva imate upalu hvatišta tetive u donjem dijelu stopala, dakle to imate jedna plosnata tetiva koja drži vaše stopalo i to je vaš problem, moji dragi gledatelji. I to nećete razbiti sa udarnim valom, to nećete razbiti sa kortikosteroidnim injekcijama, vi tu upalu morate rješavati tamo gdje je nastao njezin uzrok. Zašto je on toliki problem? Zato što vaši ligamenti ili bilo koji ligament u tijelu je praktično ništa opskrbljen krvlju i krvnim žilama i zato ne može zacijeliti kako treba. I onda kad vi dođete do situacije da to traje mjesecima, problem je u tim veći. Koji su simptomi plantarnog fascitisa? Simptomi plantarnog fascitisa obično se razvijaju postupno tijekom nekoliko tjedana ili mjeseci, osobito nakon početka programa vježbanja ili aktivnosti na novi način. Najčešće simptomi plantarnog fascitisa uključuju bol u peti, posebno pri buđenju i poduzimanju prvih nekoliko koraka u danu, pogoršavanje bolova u kostima i zglobovima nakon vježbanja, dizanja utega ili nošenja teških predmeta, osjetljivost i problemi sa oteklinama, recimo u stopalima, problemi sa hodanjem i obavljanjem svakodnevnih zadataka bez boli, smanjena bol pri zaustavljanju ponavljajući pokreta ili vježbanju na određeno vrijeme. U najvećem broju slučajeva, ja vam to znam u mojoj ordinaciji, vi ćete oboljevati osobe koje imate srednjih pa starijih godina. Specijalno srednjih godina osobe još specifičnije ako imate prekomjernu tjelesnu težinu. I onda imate recimo lošu odjeću i bavite se vrstom posla koji zahtjeva dugotrajno stajanje, trčanje, hodanje i sl. I šta vi radite? Vi kroz bol
proživljate svoj svakodnevni radni dan i vi vašu upalu tetive ne odmorite, da je date vremena da zacijeli i onda ona bude sve gore i gore. I onda posežete lijekovima za bolove koji malo pomognu pa puno više odmoknu i manje više prođu tjedni, mjeseci i ljudi koji imaju problema sa lošom prehranom, lošim načinom života, prekomjernom tjelesnom težinom, kasnije sa recimo lošom obućom i sličnim situacijama vaša upala ide tamo gdje ne bi trebala i tu ste gdje jeste. Međutim, ja ću vam pomoći. Koje je jednostavno liječenje petnoga trna? To je odmaranje stopala i pete. Ako trčite ili džogirate, uzmite pauzu 2 do 3 tjedna kako bi se ublažili bolovi u peti. Korištenje hladnih obloka, primjena hladnih obloka, koji se stavljaju na donji dio stopala, može pomoći u ublažavanju bolova u peti. Nošenje odgovarajuće obuće, te po potrebi i uložaka koji će pružiti potporu i ublažiti bol. To su najjednostavniji načini koji vam mogu pomoći, u velikom broju slučajeva vam neće pomoći, ali može vam recimo olakšati. Ono što vam preporučujem bit će ciljani prirodni lijekovi koji danas tu vama mogu pomoći, a ovo ćete vam biti izuzetna pomoć. Prosto ću vam preporučiti, od minerala će vam trebati kalcij 1500 mg dnevno i magnezij 750 mg dnevno. Ovo su ključni minerali za uklanjanje upale tetive. Od vitamina vam treba vitamin A 10.000 do 15.000 internacionalnih jedinica dnevno. Jača imunitet i poboljšava tetive. Vitamin C 3.000 do 5.000 internacionalnih jedinica dnevno. Ključan je za formaciju kolagena, proteina ključnog za oporavak ozlijeđene tetive. Koenzim Q10 90 mg dnevno. Poboljšava protok krvi u upaljenu tetivu i time potiče brži oporavak. Ekstrakt sjemenki grožđa. Ovo je snažni antioksidans i djeluje protuupalno. Kao što sam malo prije napomenuo, sa izuzetno lošom prehranom i uzimanjem ovih kemijskih, ajmo tako reći, otrova iz svakodnevne prehrane, osobe specijalno srednje i starije životne dobi, ali danas praktično svaka mlađa osoba, ima kroničan nedostatak minerala i vitamina. Vjerovali ili ne, dragi moji gledatelji, kad imate petni trn, vama trebaju ciljani minerali i vitamini koji će vam oporaviti petni trn. Vi ako njih nemate u tijelu, a nemate magnezija, nemate kalcija, vitamina C, vitamina E, u velikom ste problemu. Vi njih trebate uzimati iz namirnica koje jedete, a u najvećem broju slučajeva vi te namirnice ne jedete jer ova namirnice što mi danas jedemo su katastrofa. Onda je druga verzija da uzmete najkvalitetnije dodatke prehrane na svijetu koji imaju sve ove minerale i vitamine koje vama trebaju svaki dan i onda kad ih uzimate redovito dajete si šansu za oporavak ovoga tipa. Međutim, da ću vam možda najjednostavniju verziju kako ćete se riješiti ovoga problema. Svi koji me, dragi moji gledatelji, pratite dugo vremena i ovih zadnjih 5 godina, znate da sam prije nekoliko mjeseci otvorio dućan zdrave hrane i dodataka prehrani sa najboljim dodacima prehrane na svijetu. I najbolji dodataka prehrani za probleme sa samim tetivama imate ga kupiti naravno dolje ispod video zapisa na mom dućanu zdrave hrane, nešto što se naziva Joint Health ili Gelenk Fit. Ovo je jedan najbolji dodatak prehrane na svijetu za bolesne zglobove, hrskavicu, probleme sa upaljenim tetivama i slično. Ono vam izgleda super jednostavno, imate unutra jedan specijalni prah. I u ovom prahu imate sve potrebite nutrijente kao što su glukozamin, kao što su hondroitin, ostale minerale koji će vam oporaviti bržem oporavku vaših upaljenih tetiva. I ako imate problema sa petnim trnom, ću vam demonstrirati kako se ovo pije. Dakle, ovaj napitak se pije 2 puta dnevno i sve što će vam trebati biti će vam jedna čaša i u nju ćemo dodati ovaj specijalni prah. Sami specijalni prah se uzima sa otprilike 2 do 3 male kašičice samoga praha. Stavio se u čašu, 1, 3. Unutra imate jednu malu dozu i unutra imate sami prah koji će vama značajno pomoći. Sad sve što trebate, u 3 do 4 male kašičice dodate 150 ml vode. Ovo je sad recimo 150 ml vode i sve što ćete trebati promiješati sami napitak. I ovaj napitak vam se pije 2 puta dnevno. Uzmete, popijete napitak i onda ćete vi sa ovim napitkom u sebe unijeti najprirodnije, čiste, organske nutrijente koji će vam dati značajnu šansu za oporavak vaših tetiva. Dakle, ovo je moja dobra preporuka svima vama. Sve dodatke prehrane mog dućana možete kupiti dolje ispod video zapisa ili se javite u našu ordinaciju pa ćemo vam pomoći. Ovaj dodatak prehrane vam je izvanredan za sve vas koji imate problema sa artrotskim promjenama, koljenima, kukovima, reumatoidnim artritisom i slično. Sve informacije, mislim da je ovo savršena situacija. Ovo su moje preporuke za sve vas.
Naravno, svi vi koji ne znate izliječiti petni trn i želite liječiti petni trn i bilo koju drugu bolest, javite se u moj Mario Lab centar. Na brojeve telefona +385 98 9179 200. Ja vam radim 25 godina sa pacijentima, danas radim sa pacijentima iz 200 zemalja svijeta, radimo savjetovanje, radimo konzultacije, radimo u ordinaciji, ne postoji bolest kojom ja ne mogu pomoći. I ukoliko ste zainteresirani za super zdrav način života, unos ciljanih prirodnih lijekova i Mario Lab programe prirodnih liječenja, tu sam da vam pomognem, javite se, tu smo da riješimo vaše probleme. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, htio bih da dati još pravi informacija vezanih za sve vas koji imate recimo reumatoidni artritis, kako se na potpuno prirodan način liječi ova bolest. Pogledajte ovom video zapisu pored mene. Bog vas blagoslovio, moji dragi gledatelji, Bog blagoslovio vašu obitelj. Vidimo se naravno drugi puta. Lijepi pozdrav.